Što se tiče proračuna Varaždinske županije, da, evo, znači zadnje dvije godine proračun Varaždinske županije raste za naše poljoprivredne proizvođače. Prošle godine je proračun povećan za 1 000 000 kuna u odnosu na godine prije. Evo, hvala Bogu, ove godine rebalansom je županija osigurala dodatna sredstva, tako da imamo po navodnicima više nego ikada prije za pomoć poljoprivrednicima. To je otprilike sad na 6,6 miliona kuna direktne pomoći poljoprivrednicima kroz onih naših 12 mjera, plus indirektna sredstva koja se još plasiraju putem promocija, marketinga itd.